Iza Marija Mandžukića je super uspješna godina u kojoj je na Europskom prvenstvu u Poljskoj i Ukrajini pružio odlične igre koje nisu prošle nezapaženo niti u njemačkom gigantu Bayernu, koji ga je uoči nove sezone doveo iz Wolfsburga u svoje redove. Mariju je u prilog išla činjenica da se njegov imenjak iz napada Gomez ozlijedio, te Mandžukić iskoristio priliku. On je za Bavarce u Bundesligi postigao 9 golova, dok je 2 dodao u kupu, međutim izostao je pogodak u Ligi prvaka. Također je dobro igrao i za reprezentaciju Hrvatske pod vodstvom novog izbornika Igora Štimca. Na kraju godine je prema ocjeni komisije Večernjeg lista izabran za najboljeg nogometaša Hrvatske u 2012. godini ispred Luke Modrića i Nikice Jelavića. Normalno da sam sretan što sam dobio nagradu za najboljeg nogometaša godine. To mi je druga poslije Vatrenih krila i to mi je samo poticaj za dalje. Ne želim tu stati. Želim biti još bolji i to govorim stalno, tako da sad sam si podigao, ja mislim, s ovim leticu malo više i znam da će sad biti veće očekivanje od mene, ali ja sam spreman na to i mislim da neće biti nikakvih problema. Jučerašnji prvi dan u novoj 2013. godini Mario Mandžukić iskoristio je za posjet turističkoj zajednici grada Slavonskog Broda, budući je on jedan od glavnih brendova i promotora grada u Europi i svijetu. U ugodnom razgovoru s predsjednikom i direktoricom turističke zajednice izmijenjeni su pokloni, te je tako Mario od gradske turističke zajednice dobio nekoliko suvenira s obilježjima grada, kao i vrhunsko vino. S druge strane, predsjednik turističke zajednice Mirko Duspara dobio je na poklon dresove Bayerna i hrvatske reprezentacije u kojima je Mandžukić igrao. S Marijom je uvijek ugodno biti u društvu, a ono što je najbitnije, nije zaboravio svoj grad iz kojeg je potekao, gdje je naučio prve nogometne korake. A mi smo ponosni da uz jednog Olu da smo dobili nasljednika, da smo dobili Marija koji stvarno igra dobro. Tako da evo kažem prilika da pronese ime grada i županije iz koje dolazi. Pa dobro, rekao sam i uvijek govorim, znam odakle dolazim, gdje sam odrastao i gdje sam proveo jedno lijepo djetinjstvo, to je u Slavonskom Brodu i uvijek kad god imam vremena dođem se seljem tu, zato što imam i prijatelja i roditelje, tako da mislim da svi u svijetu kad pročitaju moje ime da znaju za naš grad, znaju odakle dolazim i mislim da da kad igram za reprezentaciju, za klub, da moram predstavljati svoj grad u najboljem izdanju. Za Marija Mandžukića uskoro završava odmor, te je pred njim drugi dio sezone u Bundesligi, u kojoj će loviti svoj prvi naslov prvaka Njemačke, dok Bayern nije bez izgleda niti u Ligi prvaka.